Prije nego što ti ispričam ovu dirljivu priču, napiši u komentarima odakle nas gledaš. Predivno je vidjeti dokle naše priče dopiru. Idemo na današnju priču. Bio je badnjak. U kuhinji je mirisalo na cimet i klinčiće koje sam stavio u kuhano vino. Vanjski svjetlucavi lampioni titrali su u prozoru dok se snijeg polako spuštao na krovove Zagreba. U toj tišini, u tom ritualu koji sam ponavljao svake godine otkad sam ostao udovac, čekao sam njezin poziv. Klara je uvijek zvala u isto vrijeme, negdje između 3. i 4. popodne. Uvijek bi rekla isto: tata, sve je spremno. Dolaziš večeras? Ali ove godine nešto je bilo drugačije. Sat je prošao 16 sati. Tada je zazvonio telefon. Prepoznao sam broj i osjetio onaj drhtaj u grudima koji nisam znao objasniti. Javila se Klara. Bog, tata, rekla je bez trunke topline u glasu. Trebam ti nešto reći. Tišina s njene strane trajala je duže nego što bi trebala. Kao da traži riječi, ali one koje će slomiti, ne utješiti. Marko misli da ne bi trebao doći ove godine. I ja se slažem. Osjetio sam kako mi se krv povlači iz lica. Srce je zakucalo, ali nisam rekao ništa. Nije bilo suza, nije bilo bijesa. Samo tišina, gusta, ljepljiva, puna svega što nismo izgovorili kroz godine. Kažeš, ne trebam dolaziti na Božić? Uspio sam izustiti dok sam gledao kroz prozor prema borovima prekrivenim snijegom. Tata, znaš da te volimo, ali ti uvijek komentiraš. Sve. Način kako Marko vodi firmu, kako odgajamo Leona. Iskreno, to nas opterećuje. Marko kaže da to nije zdravo. I ja mislim da možda ima pravo. Zastao sam. Njezin glas više nije bio nesiguran. Bio je čvrst, odlučan. Bila je to moja kći, ali više ne ona djevojčica koja je tražila moje savjete, nego žena koja me sad prvi put isključivala iz obiteljskog kruga. Razumijem, rekao sam tiho. Ako je to vaša odluka, poštujem. S druge strane tišina. Nije očekivala da ću tako lako pristati. Možda je željela borbu. Možda su riječi bile iskušenje, test. Ali ja sam već bio preumoran da se borim za mjesto koje mi se više nije nudilo. Sretan Božić, kćeri, rekao sam. Zbilja nećeš doći, pitala je, sada već zbunjeno. Neću, Klara, želim vam mir. I to je u redu. Prekinula je. Ostao sam sjediti na stolici, kuhano vino se već ohladilo. Zagrizao sam komad orehnjače koji sam pekao ranije toga dana, ali okus više nije imao smisla. Samo je gorčina ostala. Ustao sam i otvorio ladicu s fotografijama. Jedna po jedna, Klara u snijegu, Klara s darovima, Klara i njezina majka dok pjevaju božićne pjesme. Sve sam ih polako vratio natrag. Onda sam sjeo za stol i otvorio bilježnicu u koju sam godinama zapisivao planove za kad jednom sve uspori. Na prvoj stranici bio je jedan stari san koji sam uvijek odgađao, posjetiti Douro u Portugalu, vinogradi, tišina, sjećanja. Moja pokojna žena, Lucija, bila je dijelom Portugalka. Njezini su potjecali iz Peso da Reg. Uvijek smo govorili da ćemo otići tamo zajedno kad se povučem iz firme. Ali smrt je došla prerano, a ja sam ostao. Ali sada, kad me vlastita kići izbrisala iz tradicije koju sam godinama njegovao, znao sam ne mogu više čekati da me netko pozove natrag u život. Te noći, dok su drugi kitili borove i nazdravljali obiteljima, ja sam donio odluku. Ne odlazim samo s ovog Božića, odlazim iz ove verzije sebe. Odlazim od tišine u kojoj sam postao nevidljiv. Odlazim da bih se pronašao. Zatvorio sam prozor, pogledao prema noćnom nebu i rekao naglas, vrijeme je. U ponedjeljak ujutro, prvi radni dan nakon Božića, ušao sam u svoj ured u Ljubljani ranije nego inače. Bio je to isti onaj ured u kojem sam donosio ključne odluke, planirao projekte, zapošljavao inženjere, gradio mostove i nebodere. 30 godina mog života bilo je ugrađeno u te zidove, u svaki papir, svaki crtež, svaki sastanak.
ali toga jutra sve je bilo tiho, pretiho. Kao da je iz grada znala, nešto se sprema. Sjeo sam za stol i pogledao kroz veliki stakleni prozor prema rijeci Ljubljanici. Bio je to prizor koji me godinama smirivao, ali sada me samo podsjetio koliko sam bio umoran, ne fizički, nego emocionalno. Umoran od toga da budem stup svima, a nikome osoba. Bio sam otac, direktor, sponzor, mentor, ali kada sam trebao biti samo Ivan, nitko nije znao tko je taj čovjek. Tog jutra nazvao sam svog dugogodišnjeg odvjetnika, Matiju Grgeca, čovjeka koji mi je godinama pomagao oko poslovanja, ali i bio tihi svjedok mojih osobnih borbi. Matijas, rekao sam, vrijeme je, prodaj sve. Nije pitao zašto, samo je rekao, dolazim za sat vremena s kupcima. Taj susret je trajao točno 43 minute. Toliko je trebalo da predam firmu za 3 milijuna eura. Firma koja je nosila moje prezime, Novak Inženjering, više nije bila moja. Nisu mi tražili da ostanem kao savjetnik. Nisu me pitali ništa o viziji. Bilo im je stalo do ugovora, ne do mene. I to mi je odgovaralo. Kad su otišli, ostao sam sam u uredu. Ugledao sam staru sliku Klare na zidu, prva godina fakulteta, s kacigom inženjerke koju sam joj poklonio i osmijehom koji tada još nije znao suditi. Skinuo sam je i stavio u torbu. Jednu više mi nije trebalo. Vratio sam se u stan upiran, malen, jednostavan, s pogledom na more. U njemu nije bilo ničega luksuznog, ali u tišini koju je more donosilo kroz otvorene škure, osjećao sam prvi trag slobode. Počeo sam s onim što je najteže, rastajanjem od stvari koje su me definirale. Automobil sam dao u oglasnik. Luksuzni sat poklonio sam sinu svog starog kolege koji je upravo diplomirao. Skupe slike iz mog doma poslao sam na aukciju za humanitarne svrhe. Ali najteže je bilo proći kroz ladice uspomena. Svaka bilježnica, svaka razglednica od Lucije iz studentskih dana, svaka rođendanska čestitka koju mi je Klara pisala rukom kao djevojčica, svaki crtež koji sam godinama čuvao, sve je to ponovno oživjelo. Nisam plakao, samo sam sjedio i osjećao, a to je bilo novo. Portugal je dugo bio samo priča. Teć obećanje koje sam dao Luciji dok smo sjedili jedno ljeto na Rabu, držeći se za ruke. Rekla je, jednog dana, kad sve uspori, vodit ćeš me vinogradima gdje je moj djed radio. Nikad nismo stigli, ali sada sam mogao otići sam, ne iz tuge, iz poštovanja prema toj ljubavi. Karta za Lisabon bila je kupljena za 2 tjedna unaprijed. Odlučio sam uzeti vlak do tamo, polako kroz Italiju i Španjolsku, kao putnik, ne kao biznismen. Nije mi se žurilo. Po prvi put u životu nisam morao nikome odgovarati. Klara mi nije pisala, Marko se nije javljao. Kuća u Zagrebu, u kojoj sam je odgojio, sada je bila samo mjesto gdje nisam bio potreban, i to je u redu. U međuvremenu počeo sam redovito šetati obalom. Gospođa Tereza, susjeda iz prizemlja, svaki bi mi dan ostavila kavu ispred vrata. Bila je udovica poput mene, s toplim pogledom i tihim riječima. Ponekad bismo sjedili zajedno na klupi i gledali galebove. Nije me ništa pitala, samo je bila tamo. I u toj prisutnosti bilo je više utjehe nego u stotinama riječi. Jedne večeri, dok sam pakirao stvari za selidbu, čuo sam šum mobitela. Pogledao sam ekran, 17 propuštenih poziva, Klara nije ostavila poruku, samo pozive jedan za drugim. Sljedeće jutro 23 nova i poruke, tata, gdje si? Tata, javi se. Tata, molim te. Gledao sam zaslon, osjećao sam samo mir. Ne osvetuš, ne pobjedu. Samo potvrdu da moja tišina ima težinu. I da sam možda po prvi put u životu odlučio voljeti sebe barem jednako koliko sam volio druge. Dani su prolazili bez riječi, ni poruke, ni poziva. Klara je šutjela. Ja također, nije to bio inat, bio je to prostor. Po prvi put u našoj vezi ostavio sam prostor da me ona potraži ako želi, ako zna kako. U Piranu,
U tom malom primorskom mjestu gdje se vrijeme čini sporijim, svaki je dan imao ritam. Ujutro bih šetao rivom, pozdravljao iste ribare, kupovao kruh kod starog pekara uz crkvu Svetog Jurija. Ponekad bih sjeo u kafić Kafe Galeb, gdje me konobarica već znala po imenu. Crna bez šećera, zar ne? Smiješila bi se, a ja bih klimnuo. Nisam nosio sat, nisam pratio vijesti. Bio sam netko drugi, ili bolje rečeno, bio sam napokon ja. Tereza bi mi povremeno ostavila bilješke pod vratima. Juha na stolu ako ti se ne kuha danas. Ili sutra na tržnici svježa orada, idi rano. Te jednostavne geste podsjećale su me da i dalje pripadam negdje. Iako više nisam pripadao onamo gdje sam nekad mislio da ću uvijek imati mjesto. Petak je bio miran, more je bilo tiho, bez valova. Sjeo sam na klupu pokraj svjetionika. U ruci sam držao stari notes u koji sam počeo pisati misli, ne planove, ne zadatke, samo misli. Pišući, čuo sam kako mi mobitel vibrira. Pogledao sam ekran, Marko. Znao sam da nešto nije u redu čim sam ugledao njegovo ime. On nikada nije zvao. Bilo mu je neugodno razgovarati sa mnom, kao da sam ja stalni podsjetnik na vlastitu nesigurnost. Gospodine Novak, rekao je. Glas mu je bio neobično mekan. Zovem jer Klara nije dobro. Šutio sam. Nisam znao što reći. Nije jela 2 dana, nastavio je. Samo sjedi i gleda stare slike. Pita se gdje ste. Kaže da je pogriješila, da nije znala da ćete stvarno otići. Glas mu je bio pun nesigurnosti, ali i čuđenja. Kao da nije vjerovao da čovjek poput mene može stvarno otići. Tiho, bez drame, bez najave. Zašto mi to govoriš, Marko? Pitao sam. Ne znam, odgovorio je. Možda jer mislim da bi joj značilo da zna da ste još tu. Prekinuo sam poziv bez komentara. Nisam bio ljut, nisam bio ni povrijeđen, bio sam svjestan. Moja odsutnost je progovorila više nego što su moje riječi ikada mogle. Tog popodneva moj telefon je ponovno počeo zvoniti, jednom, 2 put, 5 puta. Poruke su počele stizati jedna za drugom. Tata, javi se. Tata, molim te, gdje si? Nisam mislila da ćeš stvarno otići. Ne znam kako da ti kažem, ali fališ mi. Broj je rastao. 12 propuštenih poziva. 18.23. Na kraju dana 58. Te noći nisam mogao spavati. Ne zbog uzbuđenja, nego zbog tihe tuge. Jer znao sam, ovo je trenutak u kojem se roditelj mora prestati ponašati kao štit i početi biti ogledalo. Pokazati djetetu tko je, ali i tko ono jest, kad nema štita. Subotnje jutro otvorio sam vrata svog stana i našao malu torbu na pragu. Ispod nje poruka rukom pisana. Tata, došla sam. Ako me ne želiš vidjeti, razumijem, ali ja tebe trebam vidjeti. Samo da te pogledam, samo da znam da si stvaran. Stajao sam iza zavjese i gledao kroz prozor. Klara je stajala ispred vrata, oči su joj bile crvene od plača. Marko je ostao nekoliko koraka iza, nespretno, kao da zna da ovo nije njegova scena. Nisam otvorio vrata, samo sam stajao. Gledao sam svoju kćer kako po prvi put kuca, umjesto da ulazi, kako traži, umjesto da zahtijeva. I znao sam, tišina me nije udaljila od nje, dovela ju je bliže. Po prvi put, ona je ta koja me traži. Po prvi put, njezina bol nije optužba, nego priznanje. Otišla je nakon 10 minuta. Nije ostavila novu poruku, samo pogled prema prozoru koji je govorio oprosti. Nisam odgovorio, još ne, jer ponekad ljubav treba disati kroz tišinu da bi mogla progovoriti istinu. Nedjelja ujutro. More je bilo nemirno, vjetar je nosio sol do balkona, a ja sam stajao s šalicom kave u ruci, gledajući daleko u horizont. Nisam spavao dobro. Misli su me budile, ne one glasne, nego one tihe, koje šapću dok pokušavaš zaspati. Razmišljao sam o Klarinom pogledu dan ranije, o načinu na koji je stajala, slomljena ali uspravna, o tome koliko je vremena prošlo otkako smo zadnji put stvarno razgovarali.
Ne o računima, ne o Marku, ne o planovima, o tome koliko dugo nisam bio Ivan, nego samo tata koji sve rješava. Oko podneva netko je pokucao, tiho, ali uporno. Pogledao sam kroz špijunku, Klara, uz nju Marko, ruke prekrižene, oči spuštene, oklijevao sam. Ruka mi je bila na kvaki, ali nisam je okrenuo odmah. Trebalo mi je trenutak da se prisjetim zašto sam otišao. Ne da bih pobjegao, nego da bih pronašao nešto što sam davno izgubio. Otvorio sam, Klara me pogledala kao dijete koje je izgubilo igračku, ali tek sada shvatilo da je to bio dar koji nije znala cijeniti. Tata, šapnula je, mogu ući. Nisam se pomaknuo. Samo sam rekao, u redu, uđite. Sjeli su za mali stol uz prozor. Marko je prvi progovorio, nervozan. Hvala što si nas primio, znam da nije lako. Nisam mu odgovorio, gledao sam u Klaru, koja se već borila sa suzama. Saznali smo da si prodao firmu, da se seliš u Portugal. Rekla je, zašto tata, zašto si to napravio bez da nam kažeš? Pitanje je bilo iskreno, ne optužujuće, već ranjeno. Udahnuo sam duboko, osjetio sam kako mi se riječi penju iz srca, ne iz uma. Zato što sam se umorio, Klara. Umorio sam se biti funkcija, a ne osoba. 30 godina sam bio tvoj otac, tvoj oslonac, tvoj bankomat, tvoj štit. I sve to sam radio s ljubavlju. Ali nikada me nisi pitala tko sam ja kad nisi trebala nešto. Klara je briznula u plač. Marko je šutio. Nisi me pozvala na Božić, nastavio sam. Rekla si da sam previše, da vas gušim. A znaš što je istina? Ja sam samo bio prisutan i kad sam prestao biti potreban, postao sam smetnja. Tata, nisam htjela da to tako ispadne, rekla je kroz suze. Ali jest, i to je u redu, rekao sam tiho. Jer znaš što sam naučio? Naučio sam da je ljubav bez granica samo priča koju pričamo sebi kad se bojimo postaviti ih. A sada sam konačno odlučio biti i za sebe tu. Tišina. Marko je pokušao, nisi ti nikada bio samo funkcija. Ja sam bio taj koji nije znao kako se nositi s tobom. Osjećao sam se manji pored tebe. Pogledao sam ga. Prvi put, kao muškarca, ne kao suparnika. Nisam ti nikada želio uzeti Klaru. Samo sam želio da znaš, da si bio važan i da jesi. Klara je ustala. Prišla mi i spustila se na koljena pokraj moje stolice. Tata, oprosti. Oprosti što sam te uzimala zdravo za gotovo, što sam te voljela samo kad sam te trebala, što te nisam gledala, stvarno gledala. Stavio sam ruku na njezino rame. Nježnost mi je došla prirodnije nego ikad prije. Volio sam tvoju majku svim srcem, rekao sam, i obećao sam joj da ću te voljeti i za nju, ali zaboravio sam da se ljubav ne pokazuje samo kroz žrtvu, nego i kroz granice. Pogledali smo se. Suze u njezinim očima bile su iskrene i ja sam osjetio da mi grlo steže. Idem u Portugal jer želim upoznati Ivana, rekao sam. Onog čovjeka koji je ostao negdje između računa, roditeljskih sastanaka i noći bez sna. Ali ne idem za uvijek. Idem da se vratim kao netko koga vrijedi upoznati. Klara je kimnula. Mogu li ti pisati? Možeš, rekao sam, ali ne o računima. Piši mi o sebi, o svojim strahovima, snovima, o stvarima koje ne govoriš nikome. Pružila mi je zagrljaj i po prvi put nije bio potreba. Bio je priznanje da ljubav nije posjed, nije kontrola. Ljubav je kad pustiš da netko ode i nadaš se da će se vratiti, ne zato što mora, nego zato što želi. Vožnja vlakom kroz Europu bila je tiha meditacija. Prolazio sam kroz Alpe, kroz toskanske brežuljke, preko Pireneja, sve dok nisam ugledao vinograde doline Douro, iste one o kojima mi je Lucija godinama pričala. Kad sam stigao u Peso da Regua, bilo je rano jutro. Sunce je probijalo kroz maglu iznad rijeke, a zrak je mirisao na grožđe, zemlju i stari kamen. Unajmio sam malu kuću iznad vinograda s terasom koja je gledala na rijeku. Nije imala luksuz, ali imala je mir.
i imala je prostor da dišem. Prvih nekoliko dana proveo sam u šutnji. Šetao sam polako uskim ulicama sela, sjedio u lokalnom kafiću gdje me nitko nije znao. Ljudi su me pozdravljali s bom dia i ništa više nisu tražili od mene. Nije bilo pitanja, nije bilo očekivanja. Samo tišina i meni je ta tišina bila melem. Počeo sam voditi dnevnik. Pisao sam o jutarnjoj svježini, o zvuku vjetra u vinovoj lozi, o snovima koje sam zaboravio da imam. Pisao sam i Luciji, ponekad naglas. Na toj terasi, gledajući vinograde, osjećao sam njezinu prisutnost snažnije nego ikad. 3. tjedna boravka stiglo je prvo pismo. Prava omotnica, rukom pisana s hrvatskom markicom. Klara, tata, ne znam odakle da počnem. Možda s tim da mi fališ svaki dan. Možda s tim da svaki put kad Leon pita gdje je djed, ja osjetim kako mi srce preskoči. Čitao sam ga nekoliko puta. Pisala je o sebi, o nesigurnostima koje je skrivala, o tome kako je, kad je bila mala, vjerovala da sam super junak, a kasnije da sam samo netko tko se miješa. Ali sad shvaćam, sve što si radio si jer si bio tu, a ja sam te uzimala zdravo za gotovo. Odgovorio sam, napisao sam da je u redu, da svi učimo voljeti drugačije i da ja učim kako voljeti sebe ne kroz to što dajem, nego kroz ono što jesam. I tako su krenula pisma. Svaki tjedan. Nije bilo mobitela, nije bilo Whatsappa, samo papir, tinta, riječi. Klara je pisala o Leonovim školskim predstavama, o tome kako je jednom zaboravila kupiti mlijeko, pa je Leon odlučio sam napraviti kavu od vode i šećera, jer tako djed pije. Pisala je i o svojim strahovima, da nije dovoljno dobra majka, da ponekad osjeti paniku kad Marko ne dođe kući na vrijeme, da se sjeća dana kad je plakala nakon škole i kako sam joj skuhao toplu juhu bez da sam išta pitao. U svakom pismu bilo je manje distance, više istine, a ja sam svaki put kad bih otvorio omotnicu osjećao kako se neka pukotina u meni polako zatvara. Jednog dana, sjedeći u vinogradu s čašom laganog bijelog vina, gledao sam zalazak sunca i pomislio, ovo je ono što je Lucija željela za mene. Ne karijera, ne priznanja, samo mir. Zadnje pismo koje sam primio prije povratka u Hrvatsku bilo je najkraće. Pisalo je, tata, hvala ti što si me naučio da ljubav ima granice i da u tim granicama ima više slobode nego u bilo kojoj žrtvi. Sad te stvarno vidim i sad mogu biti uz tebe, ne iz potrebe, nego iz izbora. Na aerodromu u portu, kad sam polazio kući na prvi posjet nakon odlaska, Klara me čekala. Oči su joj bile pune suza, ali osmijeh je bio miran. Zagrlila me čvrsto, bez riječi, i onda šaptom kao molitvu. Hvala ti, tata. Sad znam, kad si napokon izabrao sebe, dao si mi priliku da i ja izaberem tebe. U tom zagrljaju, u tom trenutku, znao sam, nisam otišao jer sam bio odbačen. Otišao sam da bih se vratio drugačiji, cjelovit, viđen. Ivan Novak, čovjek koji je bio sve drugima i napokon nešto i sebi,